Ovo je jedna od najboljih vježbi za jačanje gluteusa, stabilizaciju zdjelice i otkrivanje disbalansa, a mnogi uopće ne znaju za nju. Vježbu izvodimo na sljedeći način. Legnemo na leđa, noge su prilike po 90 stupnjeva, glava je u pod, ruke su čvrsto u podu i podignemo kukove u poziciju glute bridge. Te zatim na izmjence privlačimo jedno koljeno pa drugo koljeno prsima, pritom ne spuštajući kukove. Ova vježba jača mišiće stražnjice, stabilizira trup te otkriva razlike između lijeve i desne strane. Ako vam jedna strana bježi, moguće je da postoje neki disbalansi koje bi trebalo ispraviti. Uvrstite ovu vježbu u zagrijavanje ili kao aktivaciju prije glavnog dijela treninga. A ako želite naučiti cijelu progresiju vježbi za zdrava leđa i jak trup, rezervirajte svoj termin u studiju Spinalis.